Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će u vijeke. Kruh koji ću ja dati tijelo je moje za život svijeta. Židovi se na to među sobom prepirahu. Kako nam ovaj može dati tijelo svoje za jelo? Reče im stoga Isus. Zaista, zaista kažem vam. Ako ne jedete tijela sina čovječjega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, ima život vječni. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Tijelo je moje jelo istinsko, krv je moja piće istinsko. Tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje i ja u njemu. Kao što je mene poslao Otac i ja živim po Ocu, tako i onaj koji mene blaguje, živjet će po meni. Ovo je kruh koji je s neba sišao, ne kao onaj koji jedoše očevi i pomriješe. Tko jede ovaj kruh, živjet će uvijeke. Dragi prijatelji u Kristu, u ovoj 20. nedjelji kroz godinu nastavljamo onaj put koji već traje neko vrijeme, ovo je sad već 4. nedjelja, kako se nalazimo u 6. poglavlju Ivanova Evanđelja. Nastavljamo naš put i želimo ući stvarno dublje, jer nije crkva bez veze dala 5 nedjelja za razmišljanje o ovom 6. poglavlju Ivanova Evanđelja. Razmišljanje o Euharistiji, o njegovom tijelu i krvi. I na tome Gospodinu zahvaljujemo što nam pruža takvu jednu priliku da uvijek sve dublje i dublje ulazimo u taj misterij koji nam je On darovao, darovao je sebe. Vidjeli smo sve ove nedjelje kako nam priča o tome. I danas nastavlja dalje. Židovi su još uvijek zbunjeni i zadnji put prošle nedjelje su mrmljali. Ove nedjelje međusobno se prepirahu. Kako nam ovaj može dati tijelo svoje za jelo? Možda neko pitanje na početku koje možemo sebi postaviti može biti: zašto uopće Isus daje sebe? Zašto je sišao s neba? Zašto je on taj kruh živi koji je s neba sišao, kaže nam na početku današnjeg Evanđelja? Zašto? Odgovor je odmah u sljedećoj rečenici. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje, za život svijeta. Isus je došao za život svijeta. Isus je došao da bi ti živio. To je prva stvar koju bi volio zajedno s vama nekako promisliti i naglasiti. Svaki čovjek želi živjeti. Samo je problem što danas mnogi od nas životare. Bez Krista ne može se živjeti. Bez Krista se samo životari. Ako ne blagujem redovito Krista, ako njega ne živim, i ako to nije uistinu temeljni dio moje vjere, ako se tu moja vjera ne hrani, onda ću samo životariti. I nažalost, mnogi kršćani, barem sebe nazivaju kršćanima, životare. Jedan od primjera za borbu upravo s tim životarenjem je Pier Giorgio Frassati, jedan talijanski mladić koji je jako mlad umro, koji je upravo govorio o tome da ne želi životariti, on želi živjeti, živjeti život. A njegovo geslo bilo je verso l'alto, prema visinama, u visine. To je onaj koji živi, to je razlika između životarenja i življenja. Živi onaj koji gleda u visine. Živi onaj koji traži više. Živi onaj.
je pronašao više. Već ovdje. A to više je Krist. Krug živi. Za život svijeta. Za tvoj život. Dalje Isus nastavlja i kaže da je tijelo njegovo jelo istinsko, a krv je njegova piće istinsko. Vidimo kako se ponavlja istinsko, istinsko. Jedan od kriterija da vidimo da li stvarno živimo je upravo istina. Zato Isus spominje da je jelo istinsko i piće istinsko. Onaj koji živi u istini, živi u istini. On jedino može pronaći mir i slobodu. Jedino se u istini može pronaći mir i sloboda. Bez istine toga nema. Onaj koji neprestano izbjegava istinu, koji ju ne želi prihvatiti, nekako on prihvaća neku svoju istinu, malo je onako okreće i izokreće kako njemu paše, taj neće nikada pronaći pravi mir i pravu slobodu. Jedino istina može u potpunosti zadovoljiti čovjeka. Ne kažemo bez kad tada ona će izići na vidjelo. Baš zato što jedino ona može zadovoljiti, ona uvijek pronađe nekako put da iziđe van, da ti pokaže evo ovdje sam. Ako tražiš zadovoljstvo, ako tražiš mir i slobodu, ovdje sam. Prihvati me i živi, živi istinu. Živi jelo istinsko i piće istinsko. Živi Krista. Onaj koji živi Krista, doživi šta? E ovdje mi je ono što me uvijek fasciniralo. Isus nam kaže, tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, znači tko živi Krista, ima život vječni. To me uvijek fasciniralo kada o ovome razmišljam. Nije Isus rekao, imat će život vječni, nego ima život vječni. To je ljepota Euharistije. Blagujući Krista u Euharistiji, mi blagujemo vječnost. I zato imamo život vječni. Znači, Krist koji je u vječnosti, opet nam se daruje po Euharistiji. Mi možemo blagovati vječnosti, možemo već imati predokus onoga što ćemo u potpunosti imati tek u nebu. Kada tako razmišljamo, kada gledamo verso l'alto, kada gledamo prema visokomu, prema visinama, prema nebu, prema vječnosti, onda za nas smrt postaje samo korak prema tome. I luđački možemo reći radosni korak, jer ga jedva čekamo. Jedva ga čekamo. Dragi prijatelji u Kristu, na ovom putu, ovom zavanjskom putu, Krist nam se darovao. Darovao nam je svoje tijelo, svoju krv, jelo istinsko i piće istinsko. Darovao se za život svijeta, darovao se da bi mi živjeli. Pogledaj visoko, dragi brate i draga sestro, jer tamo se nalazi onaj, naš onaj, Bog koji te ljubi.